Nijednu pobjedu ekipa Croatije nije upisala ove sezone. Na domaćem terenu Zmijavcima pristigao je vodeći Šibenik. Bio je to sraz dva kluba u sličnoj situaciji. Naime, usprkos velikoj bodovnoj razlici. I momčad Marija Carevića nakon uraganskog početka zaredala sa slabijim predstavama. Ali ovaj susret ipak nije bio prekretnica ni za jednu momčad. Prva prilika koju ćemo izdvojiti je pokušaj Gojka Gađe u 16. minuti. Bio je to slobodni udarac koji je otišao pored vrata. Nije bilo previše situacija, tako da idemo do sudačke nadoknade. Opet je to bila Croatia. Lopta je lansirana iz auta, ali nakon guže očišćena te smo ostali uskraćeni za udarac prema vratima. U nastavku u 58. minuti vidjeli smo možda i najopasniju priliku na susretu. Gojko Gađe izveo je jako dobar udarac iz kuta. Bila je to oštra lopta koja je išla u okvir, ali je spreman bio Antonio Đaković. Do kraja susreta mogu se izdvojiti tek dva šibenska pokušaja. Roko Ivanković u 88. minuti nakon nesnalaženja domaće obrane došao u priliku, ali zapucao previsoko. A u sudačkoj nadoknadi, posljednji put nešto probao Šibenik. Radilo se o dugoj lopti prema naprijed, ali domaći vratar Vukman bio brži od protivničkog napadača. Nije viđeno puno prilika niti nogometa u ovih 90 minuta. Rezultat bez pobjednika i bez golova može se nazvati najrealnijim, s obzirom na prikazano, odnosno bolje rečeno, neprikazano.